Iz bojnikova ratnog dnevnika. U svijetu gdje se rat i stradanja prepliću s najnježnijim nitima ljubavi, nastaje audio zbirka iz bojnikova ratnog dnevnika. Svaka pripovjetka u trajanju oko 5 minuta donosi glas čovjeka koji je preživio ono što mnogi samo slute, ali voli onako kako se voli jednom u životu. Ovo su priče o hrabrosti, gubitku, tišini nakon eksplozija i toplini koja se rađa usred tame. Priče koje ste prvi put mogli čuti u video premijeri na YouTubeu sada dolaze kao cjelovita zbirka, dostupna za kupnju. Iz bojnikova ratnog dnevnika. Kada rat govori, a ljubav odgovara. Sačuvati od zaborava neke trenutke svakodnevice koja je bila. Dio naših života lijepa i slatka, gorka i čemerna, ali ostala ma kakva bila dio naših lijepih uspomena. Da znaš, propio sam se moja jedina. Kroz moje žile teče rakija i grije moje snove. Svake noći onako s okakom na sav glas pjevam. I budim usnule ptice i lavež pasa me prati, a kroz prozore razne pogrde. Ma samo da ih čuješ i oce i majku, znaš kakvi smo mi. Šokci, al vratim i ja njima do duše, onako sebi u bradu mrmnjam, ali vratim. Pa opet pjevam, znaš mene. Noći mi duge, a srce puno tuge. Ej, koliko samo snova, samo snivam. Osjetim tvoje ruke kako prolaze kroz moju kosu. Ona je sjeda, kao i brada onako boje kaputa koji nosim. Posjedila je od čekanja, ali ti snovi kao i svi do sada ostaju iza nas, a ja jedina moja koračam dalje, ka našem cilju. To je ljubav usađena od Boga u naša srca, u moje i u tvoje. Da, to je istina, samo zla kob. I baš kao što to netko jednom reče. Pitali su me, malo razmisli, može li se u zoru zaljubljen biti? Odgovor ih, sudbina tako odluči. Hvala sudbini, ona je vezala čvor, a valja znati da čvor stoga sudbina napravi. Samo smrt može rastaviti. I znaš ono naše zajednički snovi, postelja, plavo noćno nebo i zvijezde koje nas spojiše. Mahnim kad ih vidiš i pitaj, jedina moja, da li je moguće da se ovo baš meni događa, tako strasno ljubim. One će ti odgovoriti, da, sve je moguće ako je u srcu žar. Taj životni žar pali tvoju i njegovu dušu. U ljubavi će ti izgorjeti, ne u paklu. Reći će ti one malene zvijezdice, ti sićušni dragulji vječnosti, reći će ti, vaša su srca za ljubav, a ljubav, ona ne poznaje granice. Ona se stvorena jednostavno prosipa, baš ovako kao što se mi nebom prosipamo. Ona ne dijeli po boji kože, očiju, po ničemu ona ne dijeli, ona spaja. Ona jednostavno zablista u oku i sjaji vječno, baš kao i mi što sjajimo. Stoga ljubi, reći će ti malene zvijezdice. I ja ću im mahnuti istovremeno i nježno dotaknuti tvoju ka nebu ispruženu ruku, milovati sazvježđa Venere, isto onako nježno, sa istim žarom, kao što nekad milovah tvoje tijelo. Ja čekam, snivam i snivati ću. Meni su inspiracija te tvoje oči, ti dragulji sneni, tvoja kosa. I zato ne zamjeri. Molim te, što pišem, to je moj život. Duše moja ispunjena snovima o tebi, ispunjena svim onim našim zagrljajima i tvojom nježnom rukom na mojoj mišici ispod košulje plave.
znam i svjestan sam da ono naše možda i neće doći, ali snove mi nitko. Snove nam nitko ne može uzeti. Znam koliko voliš i barem kada nam već ne ide, kada je ova noć iznad mene i nas toliko tamna, da lutamo i tumaramo udarajući glavom o mračne predmete oko nas. Idemo dalje pokušavajući, a znamo, znaš ti i znam ja koliko je srce slabo i koliko je malo potrebno pa da vječno zastane. Znamo to oboje i nema reći što je ono kad toliko sporo kuca, lupamo glavom o zid, krv šiklje iz otvorenih rana. Ništa ne boli nas kao spoznaja koju nosimo u sebi. Voljena moja, dopusti bar snovima neka žive, pa neka me nosi tebi u zagrljaj. Gledam kroz prozor u ovu tamu i čini mi se da vidim tu tvoju djevojačku sobu i čujem osmijehe. Znam, sve znam, ali se ne dam. Ej, koliko slatkih, ali onih najslađih poljubaca ispod prozora ubrah. Volite tvoj Malecki. Mjesec raširio travnatim livadama na kojima ću zajedno sa cvrčima pjevati neke tužne pjesme. Je radost moja ostala tamo negdje, na trgu grada koji sam